žestokog medijskog pritiska je zaustavljeno ukidanje poreznog USKOK-a i tek nakon velike akcije i reakcije od strane upravo SDP-a i drugih opozicijskih stranaka. To treba jasno i reći. Gospodine Bulj, u Hrvatskoj nitko ne smije bježati od odgovornosti. Ni iz jedne stranke. Ja sam se veselio i veselim se svakom hrvatskom uspjehu, svakom hrvatskom poduzeću, svakom poduzetniku koji uspije nešto stvoriti. Ali ukoliko postoji odgovornost da je to napravljeno popriko, da je to napravljeno na prevaru, da je to napravljeno preko leđa onih koji financiraju našu zemlju, onda je to odgovornost koju treba ustanoviti. I ja sam apsolutno da se u Hrvatskoj rasvijetli sve i svi detalji, ali i sami znate da je najveća odgovornost HDZ-ove i Mostove vlade zadnjih godinu i pol dana u cijeloj situaciji koja se događa i oko nestabilnosti Hrvatske i oko Agrokora. Zastupnik Josip Borić javio se za repliku. Hvala lijepo. Kolega Bernardiću, ja ću se osvrnuti na onaj dio gdje ste rekli da ste vi bili sretan čovjek kad je Agrokor kupovao Mercator, dobre firme. Znate li kad je to bilo? Kad ste vi bili zastupnik, a Zoran Milanović predsjednik vlade SDP-a. I kažete da ste danas nesretan. Zašto ste nesretni? Nesretni ste zbog toga što ste uspjeli ponuditi kao čelnik oporbe, kao čelnik SDP-a, tri rješenja. Prvo, na glasovanju ponudili ste stečaj svih onih koji rade u toj korporaciji, pa i ovih blagajnica o kojima govorite. Ponudili ste im da izađu s tim stečajom na ulice, da ostanu bez plaća, da dobavljači ne dobiju svoje novce i da na taj način SDP uhvati pokoji politički poen. Što ste im još ponudili? Ponudili ste im besplatni telefon na Ibleru na kojem se nitko ne javlja, a ponudili ste im i činjenicu da jednostavno možete učiniti za njih najviše slikajući selfie sa kiselim zeljem. To je vaš doprinos rješavanju krize u Agrokoru. Ono što ja mislim da kao čelnik oporbe vi možete više i bolje. Jer zaista u svakom čovjeku postoji potencijal da pokaže i dobro i loše o sebi. Ja ne znam zašto inzistirate na ovom drugom, jer činjenica je da vi odluke donositi ne znate i da vam je to i vaš kolega Grbin jasno jednom na klubu rekao. Donijeli ste krivu odluku, pokrenuli ste opoziv jednog od najboljih ministara u hrvatskoj vladi koji je uredio javne financije i tražite da biram između znanja Zdravka Marića i vaših znanja ili znanja nekih vaših vedeta. Osobno uvijek ću odabrati znanje koje ima sadašnji ministar financija, jer pridonosi stabilizaciji i pridonosi boljitku ove države. A hvala. HDZ je za SDP zastupnik Borić, uvijek u nogometnom rječniku zastupnik Borić, isteklo je vrijeme. Tak. Odgovor na repliku. Pa vrlo jasno ću vam reći. Da, ponudili smo odmah rješenja. Kako da isplatimo male proizvođače? Kako da zaštitimo hrvatsku poljoprivredu? Kako da omogućimo svim hrvatskim poljoprivrednicima da budu prisutni na policama svih trgovačkih lanaca? Da. Rekli smo vam to. Niste nas ni slušali. Ali, gospodine Borić, vi ste možda najviše do sada pokazali kako vas je briga za hrvatske poljoprivrednike. Pa vi se sprdate sa hrvatskim zeljem, sa proizvođačima zelja, krumpira, sa ljudima koji rade u polju, prehranjuju svoju obitelj. Vi se sprdate s njima. Pa kako vam nije neugodno? Ako već nemate obraza i odgovornosti, zašto nemate barem malo morala? Tomislav Klarić javio se za repliku. Uvaženi kolega Bernardić, u subotu sam bio na gradilištima, asfaltirala se cesta, radnici su razvlačili onaj asfalt, bilo je plus 40. I danas slušam čelnika oporbene stranke koji govori kako ga je otac podragao,
koji govori o razgovoru sa unukom u Dublinu, o suzama u oku i o tome kako je samo jedna Hrvatska. I ovdje proziva ministra, ovdje proziva vladu, a ne predlaže ništa. Kod vašeg prethodnika bar se osjetila čvrstina i stav. Ovdje ja nisam osjetio ništa. Ja nisam vidio ovdje nikakav argument za ovaj zahtjev koji tražite za smjenu ministra. Još govorite, ovo je stvar principa. Koji su to vaši principi? Zamislite da onog radnika koji asfaltira tamo na plus 40 zanima ovo sve što ste vi kao čelnik oporbene stranke ovdje rekli. Ili ga zanima da imamo stabilnu vladu. Da ima iduću subotu ili idući tjedan neko novo gradilište gdje će raditi, gdje će zaraditi svoju plaću. Kod mene je bio stečaj Peveca. Vidio sam što znači kad ljudi stoje ispred zgrade, čuvaju tu zgradu i robu unutra i mjesecima ne dobivaju plaću. Šta smo to htjeli? Sa Agrokorom, sa tisućama ljudi. Vi ste čelnik oporbene stranke. Vaše je pravo zahtijevati smjene ministra, vlade ili ne znam čega. A dajte, pokažite nekakav čvrsti stav. Uvjerite nas ovdje, koji smo sad u poziciji, da ste vi jaka opozicija. Sa vašim govorom koji sam ja ovdje čuo, nisam ga osjetio. I kad ste govorili kako vas je otac podragao kad je odlazio na ratište. Kad sam ja odlazio, držao sam djecu u rukama, imali su jednu i dvije godine, pitao sam se da ću ih ikad vidjeti. Ali da li tu djecu sad zanima ovo što ste vi govorili? Ili zanima da imamo stabilnu, čvrstu vladu? Hvala. Koja može voditi ovu državu u bolju budućnost. Zastupnik Klarić, isteklo je vrijeme. Odgovor na repliku, zastupnik Bernardić. Pa što vas otac nije drago? Što je vas otac vas tukao? A pitam vas. Ne znam čemu takva trauma. Gledajte, gospodine Klariću. Ako vas u ovoj situaciji se ne može uvjeriti, ma ja vam mogu samo reći, ma vama ni Bog ne može pomoći. Zastupnica Grozdana Perić javila se za repliku. Poštovani gospodine Bernardić, vaše izlaganje je bilo puno patetike i demagogije. Evo, ovo što je kolega Klarić izrekao, upravo sam ja to o tome razmišljala. Dakle, mi smo svi prošli razdoblje rata i nakon rata u uvjetima koje vi nikada niste doživjeli ni vidjeli i nemojte govoriti o onome što ne znate. Isto tako, kada ste govorili o tome da pozivate na dijalog, ovo što je rekao i moj kolega, vi morate pokazati stav, a ova vlada i ovi ministri su oni koji trebaju donijeti rješenja skupa sa premijerom. Dakle, oni cijelo vrijeme daju i nude rješenja kako bi iz svega ovoga izašli kako treba i što bezbolnije. Bez obzira radi li se tu o Agrokoru ili o bilo kojoj drugoj tvrtci u ovoj državi. Dakle, sve ove mjere koje su napravljene u posljednjih pola godine upravo pomažu da svi skupa kvalitetnije, stabilnije, normalnije živimo i radimo i ne treba nam patetika koju ste vi izrekli. Odgovor na repliku, zastupnik Bernardić. Pa prije svega, zastupnice Perić, žao mi je što je za vas patetika i demagogija to što je cijeli jedan Zadar ljudi iz kojeg vi dolazite odselio u Irsku i Kanadu. Žao mi je što je za vas to patetika i demagogija. Žao mi je što je za vas patetika i demagogija oni koji proizvode krumpir, zelje, koji ne mogu platiti svoje obveze, koji grcaju u dugovima i koji se pitaju kako će prehraniti svoju obitelj. Žao mi je što je za vas patetika i demagogija tisuće radnika i radnice u Hrvatskoj koji ne primaju svoje plaće i čija radna mjesta su ugrožena upravo zbog ovog što danas imamo na dnevnom redu. Gledajte, jedino što mogu reći, ako je tužna sudbina tih ljudi, hrvatskih proizvođača, poljoprivrednika, radnika i radnica, za vas patetika i demagogija.
Ja ne znam onda koga vi zastupate u ovom Hrvatskom parlamentu. Zastupnik Tomislav Žagar javio se za repliku. Hvala predsjedniče Hrvatskog sabora. Uvaženi kolega Bernardić, sad sam baš stisnuo ovoga. Važno je pa nisam htio propustiti. Vratilo mi se, ispričavam se. Mještani Sladojevaca su Josipa znali kao vrijednog radnika slatinskog poduzeća Klasje u stečaju i dobrog susjeda, spremnog za pomoć svima kada je to potrebno. Karafa se kobnog popodneva vratio potišten kući iz Klasja, gdje je s kolegama bio 8 dana u štrajku zbog neisplaćenih plaća. Požalio se kako se u poduzeću priča da će idući tjedan radnici dobiti otkaze. Sa suprugom je popio kavu, otišao u kuću i ubio se. Ovo je sudbina naših ljudi. S vama se slažem. Mi danas ne govorimo o ministru Mariću. Danas govorimo o jednom modelu koji je za vrijeme Domovinskog rata stvaran, koji su kreatori, meni je žao da kreatori danas takvog modela izlaze od premijera Plenkovića s konzultacija. Oni provode zapravo i dalje takvu politiku i dalje štiteći one koji su se obogatili za vrijeme Domovinskog rata. I to je problem ove države. I zapravo danas kad se govori i o ministru Mariću, zapravo se govori hoćemo li taj model nastaviti ili ne. Jedino se s vama ne slažem kad govorimo o predstečajnim nagodbama, o Lex Agrokoru. Oni nastupaju onda kad je novac već izvučen, kad su poduzeća opljačkana, a dotad niko nije ništa poduzimao. I zato smatram da sačuvanje svakog radnog mjesta je vrlo bitno, pa kao što vidite i u ovom slučaju može završiti kobnim posljedicama. Hvala. Hvala. Odgovor na repliku zastupnik Bernardić. Pa hvala vam gospodine Žagar. Prekjučer sam bio i u vašoj županiji. I u Slavoniji sam praktički svaki drugi dan. I obično se kaže sit gladnom ne vjeruje. Onaj tko ne otiđe, tko ne vidi, tko to ne osjeti, tko to nema u obitelji, ne može to ni shvatiti. I vidite koja je danas glavna rasprava i glavni argument. Da neki tamo, predsjednik opozicije, se slika i reklamira hrvatski proizvod. Jel vi vidite dokle smo mi u Hrvatskoj došli? Jel vi vidite tu svu bijedu argumenata, bijedu politike, ja bih rekao bijedu morala koja se ovdje pokušava prikazati. I naš zadatak treba biti upravo taj da Josipa i Sladojevaca i takve primjere potaknemo da daju ono najbolje od sebe. A to će se moći dogoditi samo kada zakoni u Hrvatskoj budu vrijedili jednako za sve, a ne samo za neke. Zastupnik Blaženko Boban javio se za repliku. Poštovani kolega Bernardić, ovo vaše izlaganje mene neodoljivo podsjeća na onu u Hrvatskoj, nažalost, sintagmu koja kaže teže vam pada tuđi uspjeh nego vlastiti neuspjeh. Zaista, to je možda boljka u hrvatskom narodu. Reći ću vam, dvije riječi oko Lexa kad već govorite. Vi zatvarate vrata dijalogu u trenucima kada je to uistinu potrebno. I kada ste pozvani bili da raspravljate o prijedlogu zakona Lex Agrokor. Ali, arogantno i bahato, donosite Lex Perković kojeg i gotovo pa nam je zatvorio vrata Europskoj uniji u tom momentu. I onda se pojavi gospodin Plenković i otvara ta vrata i evo sada otvara granice kako bi turistička sezona uspjela. Vaš neuspjeh, gospodine Bernardiću, vi pravdate demagogijom i politikanstvom. Očito ne jeste u mogućnosti ni u stanju, ni u vlastitim redovima riješiti stanje i situaciju. Dok ova vlada smanjuje dug koji je za 4 godine nabijen do maksimuma,
smanjuje deficit, donosi porezne reforme, a vi ni najosnovniju matematičku operaciju zbrajanja do 76 ne znate, pa vam novinari moraju pomagati. Hvala vam. Samo prije nego dopustim odgovor na repliku, ja ću vas upozoriti, iako nije nitko podigao palicu za prekršaj poslovnika i povredu poslovnika, nemojte omalovažavati saborske zastupnike. I to bih zamolio sve klubove. Molio bih da danas imamo dostojanstvenu raspravu i da pokažemo hrvatskim biračima do čega držimo. Izvolite. Poštovani zastupniče Boban, za vas vrijedi ona druga poslovica, a to je da nikom ne svane dok nekom ne smrkne. I ako je jedna vrata gospodin Plenković otvorio, otvorio je vama vrata kandidature za župana u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Nakon afere Zlatni rat, gdje ste htjeli simbol Hrvatske, hrvatsku plažu, najljepšu hrvatsku plažu, biser Jadana, prodati, pročerdati, krčmiti, i postupio je nakon medijskog pritiska, nakon organiziranja naroda, nakon što je Hrvatska i hrvatski ljudi u Dalmaciji, što su rekli ne, postupio na jedini mogući način. Prema tome, ako neko govori o otvaranju vrata, vi ste zasigurno ta osoba. Zastupnik Ivan Ćelić javio se za repliku. Uvaženi zastupniče Bernardić, prije 4 godine bili ste nesuđeni kandidat za gradonačelnika Zagreba, pa vas je tadašnji vrh dekapitirao. Sada ste se skrili iza leđa bivše ministrice Mrak Taritaš. Kao dugogodišnji predsjednik zagrebačkog SDP-a niste bili u stanju dat kandidata. Sada, što je sasvim legitimno, želite biti gradonačelnik Hrvatske, kako to vaš politički mentor Milan Bandić često puta govori. U protekle 4 godine u gradskoj skupštini naslušao sam se vaših ovakvih govora, kako je to u Tokiju, kako je to u Kuala Lumpuru, kako je to u Johannesburgu. Ali rješenja nema. Ovdje postavljate na osnovu nekakvih insinuacija, dovodite u pitanje status ministra financija doktora Zdravka Marića, koji iza sebe ima karijeru, i očito je u Hrvatskoj grijeh ako radite u nekakvoj velikoj firmi, pa onda nakon toga ne možete uopće niti u jednoj državnoj instituciji nakon toga raditi, odmah ste kriminalac. Mislim da bi bilo sasvim legitimno da date ostavku na mjesto predsjednika SDP-a Hrvatske. Mislim da bi to bilo najbolje u ovom trenutku, pogotovo ukoliko će ići novi izbori. I još vam želim jedan dobronamjeran savjet reći. Vjeverice su vrlo umiljate životinje, ali znaju i prenositi zarazu. Čuvajte se vjeverica, ako ne znate što su vjeverice, pitajte bivšeg prethodnika Milanovića ko su. Odgovor na repliku, zastupnik Bernardić. Vidim da ste gurnuli u priču o Zagrebu. Pa ja imam samo jedno pitanje za vas, gospodine Ćelić. Koga vi podržavate na izborima u Zagrebu? Gospođu Brunu Esih ili gospodina Dragu Prgometa? Samo bi volio da mi to odgovorite. Jel? Kad mi kažete iskreno koga podržavate na izborima u Zagrebu, ja ću razmisliti o svemu što ste vi rekli, a dotada na to neću utrošiti ni minutu. Zastupnik Branko Hrg javio se za repliku. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Kolega Bernardić, ja ne znam jel bi vam trebalo uopće replicirati, jer vi ste sami sebi replicirali od samog početka. Ono što je, ne, hoću reći ja s čime se ne slažem u vašem izlaganju. Ono što ste napomenuli, govorili ste o nekoj škripi BMW-a u 90. godinama, a nakon toga ste to povezali sa sretnim vremenima kada je Agrokor u vrijeme vlade SDP-a kupovao, razvijao se. Ja ću se priključiti ovdje mišljenju kolege Borića i reći da ja nisam baš u to vrijeme bio sretan, jer nikako nisam mogao biti sretan kada je Agrokor u to vrijeme kupio križevačke Mlinare i satro ga, uništio ga. I tada sam to javno glasno rekao da se s time ne slažem i da je to pogrešna politika. Vi ste bili sretni.
Dizali ste tada ruke kao vladajuća većina ovdje u Hrvatskom saboru i podržavali to. Govorili ste o malim proizvođačima. Pa sjetite se politike, politike vaše vlade koju ste podržavali. Ona je sustavno uništavala male proizvođače. Sjetite se vašeg ministra Jakovine koji je planski radio program ruralnog razvoja kako bi pomagao velikima i satro male. Jesmo to zaboravili? To je ta politika kad ste vi bili sretni. Ja nisam bio sretan. Jedino s čime se ovdje mogu složiti s vama, rekli ste političar misli na nove izbore, a državnik misli na buduće naraštaje. Čini mi se da ste vi političar, a da je premijer Plenković državnik. Odgovor na repliku, zastupnik Bernardić. Poštovani zastupniče Hrg, kako ste rekli da sam ja replicirao sam sebi, onda ostajem pred tome da ste vi replicirali sami sebi. Hvala vam. Zastupnica Irena Petrijevčanin Vuksanović javila se za repliku. Poštovani predsjedniče, poštovani kolega Bernardić, pa očekivala sam argumente, činjenice, egzaktne podatke. Moram priznati da je zvučalo apsurdno ovo slušati, jer umjesto toga smo dobili preopćeniti literarni uradak, od kojih je vaših 30 minuta koje ste imali, ukupno 28 minuta ste posvetili nečemu što je zvučalo kao zadačnica vrlo darovitog mladića, a ostalih 2 minute je zaista bilo posvećeno temi zbog koje smo svi danas ovdje. To je apsurdno, toliko argumentima. Ali, gospodine Bernardić, ja bih vas htjela pitati, bilo je ministara financija koji su prezaduživali državu, koji su slagali rebalans na rebalans, koji su radili više štete nego koristi. I tada nitko nije tražio smjenu tih i takvih ministara. S druge strane, sada imamo ministra koji je vrlo kompetentan, možda od najkompetentnijih, i koji bi zaista mogao učiniti korist i koji bi mogao stabilizirati financijski sustav kada bi imao šansu za to, a vi sada tražite njegovu smjenu. Da li su razlozi zaista briga za dobrobit države ili su razlozi neki drugi? I znam što ćete mi odgovoriti u vašem odgovoru na repliku, pa ću vas preduhititi jer ste mi to odgovorili zadnji put. Da, HRID, pa HDZ, ali zašto? Pa zato što na istim načelima demokršćanskih vrijednosti, briga za čovjeka i na istim načelima odgovornog pristupa poslu i borbe argumentima. Odgovor na repliku, zastupnik Bernardić. Prije svega, evo, hvala vam na komplimentu, ovo za darovitost. Zaista vam zahvaljujem. Druga stvar, spomenuli ste da ministar će stabilizirati financijski sustav. Pa zar vi ne vidite da je kompletna ova situacija povjerenja u ministru smjene triju MOST-ovih ministara iz vlade upravo destabilizirala Hrvatsku i destabilizirala hrvatski financijski sustav? Pa zar to ne vidite? I druga stvar, pitanje naravno za vas, budući da to nekako uvijek želim znati,